Možda se nikada nisi usudila izgovoriti to naglas, ali u sebi si se barem jednom zapitala, je li moja vagina preširoka? Mnoge žene nakon poroda, s godinama ili zbog određenih navika primijete promjene u svom tijelu i počinju se brinuti, ne samo zbog intimnih odnosa, već i zbog vlastitog osjećaja samopouzdanja i kontrole nad vlastitim tijelom. Ono što je najvažnije znati jest da nisi sama. Tisuće žena postavljaju isto pitanje i traže rješenje, ali često nailaze na mitove, zablude ili čak pogrešne savjete na internetu. U ovom videu otkrit ćemo istinu, zašto se te promjene događaju, što one zapravo znače za tvoje zdravlje i što je najvažnije, koje sigurne i učinkovite vježbe možeš raditi kod kuće da ponovno osjetiš snagu i kontrolu nad svojim tijelom. Ako si mislila da je ovo tema o kojoj se ne smije govoriti, ostani do kraja, jer ono što ću podijeliti može ti promijeniti ne samo intimni život, već i tvoje svakodnevno povjerenje u sebe. Dobrodošli. Ja sam dr. Marija Kovačević, specijalistica za intimno zdravlje, zdravo starenje i ljudsko ponašanje. Danas želim s vama otvoreno razgovarati o temi koja je za mnoge žene osjetljiva, ali istodobno i vrlo važna. Osjećaj široke vagine i što se može učiniti da se ona ponovno osjeti čvrsto i snažno. Odlučila sam govoriti o ovoj temi jer mi se u ordinaciji vrlo često javljaju žene s istim pitanjima i istim brigama. Neke dolaze nakon poroda, druge nakon ulaska u menopauzu, a treće jednostavno primjećuju promjene s godinama. Zajedničko im je to da osjećaju nesigurnost, strah ili sram, iako bi zapravo trebale znati da rješenje postoji i da s tim nisu same. Možda se i vi pitate je li ovo normalno ili pak razmišljate da to znači kako nešto nije u redu s vašim tijelom. Upravo zato želim razbiti mitove i pokazati vam da postoje jednostavne, učinkovite i sigurne vježbe koje svaka žena može raditi kod kuće, bez opreme i bez kompliciranih uputa. I prije nego što nastavimo, pozivam vas da se pretplatite na kanal i ostavite komentar ispod. Je li ovo tema o kojoj ste ikada razmišljali ili imate pitanja koja vas muče? Na taj način znam koje sadržaje trebam donositi kako bih vam zaista pomogla. Također, slobodno podijelite ovaj video s prijateljicama, jer razgovor o intimnom zdravlju ne bi trebao biti tabu. Ostanite sa mnom do kraja, jer možda upravo ono što smatrate sitnim problemom ima veliko rješenje koje može promijeniti vaš svakodnevni život i vaše samopouzdanje. Kada žena dođe k meni u ordinaciju i tiho, gotovo sramežljivo, kaže: doktorice, imam osjećaj da je moja vagina postala preširoka. Znam da to nije samo fizičko pitanje. To je i emocionalno pitanje, jer iza tih riječi često stoji zabrinutost, nesigurnost, pa čak i strah od odbacivanja u intimnim odnosima. Prvo što uvijek naglašavam jest da se vagina sama po sebi ne širi zauvijek, niti gubi svoju sposobnost da se prilagođava. Ona je mišićni organ, elastičan, snažan i stvoren da se rasteže i vraća u prvobitno stanje. Međutim, postoje situacije u životu žene kada ta elastičnost može biti oslabljena, a osjećaj širine postaje primjetan. Najčešći uzroci promjena. Najčešći razlog koji žene navode jest porod. Tijekom vaginalnog poroda, mišići zdjeličnog dna i vaginalni zidovi prolaze kroz veliko istezanje. Kod većine žena se oni postupno oporave, ali kod nekih taj proces nije potpun. Ako je porod bio dugotrajan, težak ili je došlo do pucanja tkiva, osjećaj promjene može biti izraženiji. Drugi važan faktor su hormonalne promjene, osobito u menopauzi. Kada razina estrogena opadne, sluznica vagine postaje tanja, suša i manje elastična. Žene tada ne osjećaju samo širenje, već i suhoću, peckanje ili smanjenu osjetljivost. Treći uzrok je jednostavno vrijeme i svakodnevne navike. Dugotrajno sjedenje, manjak fizičke aktivnosti, prekomjerna težina i kronični kašalj, na primjer kod pušača, mogu oslabiti mišiće zdjeličnog dna. Emocionalna i psihološka dimenzija. Ono što mnoge žene ne znaju jest da osjećaj široke vagine nije uvijek povezan s pravim fizičkim promjenama. Ponekad je riječ o percepciji. Žena očekuje da tijelo nakon poroda ili s godinama mora izgledati i funkcionirati kao nekada, pa svaku malu razliku doživljava kao veliki problem. Također, u intimnim odnosima često postoji usporedba s prošlošću. Ako žena primijeti da je partnerov doživljaj drugačiji, ona to povezuje s vlastitim tijelom i stvara osjećaj manje vrijednosti. Nažalost, društvo i mediji dodatno pojačavaju te strahove prikazujući
idealizirane slike ženskog tijela. Najčešće pogreške koje žene čine mnoge žene, umjesto da potraže stručni savjet, okreću se internetu i nesigurnim metodama. Neke kupuju čudotvorne kuglice ili kreme koje obećavaju trenutno sužavanje. Drugi primjer su takozvani DIY trikovi, poput korištenja biljnih pripravaka ili kiselih otopina, koje mogu ozbiljno narušiti vaginalnu floru i uzrokovati infekcije. Još jedna česta pogreška je šutnja. Žene često misle da je ovo tabu tema i da se ne smiju požaliti partneru ili liječniku. Umjesto toga, godinama trpe nelagodu, gubitak užitka u seksu ili čak probleme s inkontinencijom. Signali koje ne treba ignorirati. Ako žena primijeti da uz osjećaj širine ima i druge simptome, poput bolova u donjem dijelu trbuha, osjećaja pritiska prema dolje, problema s kontrolom mokraće ili stolice, to može biti znak spuštanja, prolapsa zdjeličnih organa. To je stanje koje zahtijeva liječnički pregled i ne smije se odgađati. Također, ako postoji stalna bol u intimnom području, krvarenje izvan menstruacije ili značajna promjena u osjetljivosti, to nije nešto što se smije pripisati samo godinama. To su signali tijela koji traže pažnju. Prvi korak – osvijestiti problem. Kada žene čuju da postoje konkretne, sigurne i učinkovite vježbe koje mogu ojačati mišiće zdjeličnog dna, najčešće osjete veliko olakšanje. To nije pitanje estetike niti popravka tijela, već povratka kontrole nad vlastitim zdravljem. Ja svojim pacijenticama uvijek kažem, ako možeš ojačati ruke ili trbušne mišiće, zašto ne bi mogla ojačati i svoje zdjelične mišiće? To su isti principi. Redovitost, disciplina i svjesnost o vlastitom tijelu. U ovom videu želim vas voditi korak po korak kroz razumijevanje zašto do tih promjena dolazi, koje su najčešće zablude, i naravno pokazati vam vježbe koje doista djeluju. Jer istina je, osjećaj široke vagine nije kraj intimnog života, nego prilika da upoznate svoje tijelo bolje nego ikada prije. A kada to učinite, ne samo da ćete vratiti fizičku snagu, već i samopouzdanje koje svaka žena zaslužuje. U prvom dijelu smo govorili o tome kako žene doživljavaju osjećaj široke vagine i koje pogreške pritom često čine. Mašt. Sada želim da zajedno zaronimo dublje. Zašto se te promjene uopće događaju i koje sve faktore trebamo uzeti u obzir kada govorimo o zdravlju intimnog područja? Hormonske promjene i menopauza. Jedan od ključnih uzroka promjena u vagini su hormoni. Estrogen je hormon koji održava vaginalno tkivo vlažnim, elastičnim i otpornim. Kada razina estrogena opadne, bilo nakon poroda, tijekom dojenja ili osobito u menopauzi, sluznica vagine postaje tanja, osjetljivija i manje elastična. To ne znači samo osjećaj suhoće, već i smanjenje sposobnosti mišića da reagiraju i kontrahiraju se. Zato mnoge žene u menopauzi prvi put primijete da se njihovo intimno područje osjeća drugačije nego ranije. Promjene nakon poroda. Porod je prirodan proces, ali i veliki izazov za zdjelične mišiće. Kod nekih žena oporavak je brz i potpun, dok kod drugih dolazi do trajnog istezanja ili oštećenja. Ako je beba bila veća, ako je porod trajao dugo ili je bilo potrebno koristiti instrumente, mišići mogu izgubiti dio snage i elastičnosti. Osim fizičkih promjena, tu su i emocionalne. Žene se nakon poroda često osjećaju umorno, iscrpljeno, ponekad i nesigurno u svom tijelu. Kombinacija fizičkih i psiholoških faktora stvara dojam da vagina više nije ista. Faktori životnog stila. Važno je naglasiti da naš način života snažno utječe na intimno zdravlje. Prekomjerna tjelesna težina stvara dodatni pritisak na zdjelične mišiće. Dugotrajno sjedenje slabi njihovu aktivnost. Kronični kašalj ili zatvor dodatno opterećuju dno zdjelice. S druge strane, tjelesna aktivnost i zdrava prehrana doprinose boljoj cirkulaciji i jačim mišićima, što se odražava i na intimno područje. Psihološka komponenta. Ne smijemo zaboraviti ni na psihološki aspekt. Kada žena vjeruje da je šira ili elabavija, ona često gubi samopouzdanje u intimnim odnosima. To dovodi do izbjegavanja bliskosti, napetosti u vezi i dodatnog stresa. U nekim slučajevima stvarni fizički problem je vrlo mali, ali percepcija ga čini velikim. Tu razgovor sa stručnjakom, pa čak i otvorena komunikacija s partnerom, može donijeti ogromno olakšanje. Mitosi koji stvaraju probleme. Ovo je područje puno mitova i zabluda. Dopustite da razjasnimo neke od najčešćih. Vagina ostaje trajno široka nakon poroda.
To nije istina. Vagina je elastična i sposobna da se oporavi. Istina je da kod nekih žena taj oporavak nije potpun, ali postoje načini da se stanje značajno poboljša. Ako žena osjeća promjene, to znači da više nije dobra u intimnim odnosima. Ovo je potpuno pogrešno i štetno uvjerenje. Seksualno zadovoljstvo ne ovisi samo o fizičkoj čvrstoći mišića, već i o komunikaciji, povjerenju i emocionalnoj povezanosti. Postoje kreme ili čudotvorni preparati koji trenutačno vraćaju usku vaginu. Nažalost, to je samo marketinški trik. Nijedna krema ne može zamijeniti mišićni tonus. Samo vježbe i, u određenim slučajevima, medicinske metode mogu donijeti stvarne rezultate. Ovo je problem samo starijih žena. Nije točno. I mlade žene, osobito nakon poroda, mogu osjetiti iste promjene. To nije pitanje godina, već kombinacije faktora. Faktori rizika. Želim da svaka žena razumije da postoje određeni faktori rizika koji mogu povećati vjerojatnost problema. Više vaginalnih poroda. Velike ili teške bebe pri porodu. Operacije ili ozljede u zdjeličnom području. Dugotrajna hormonska neravnoteža. Pušenje, loša prehrana i manjak tjelesne aktivnosti. Kada žena zna svoje faktore rizika, može pravovremeno reagirati i spriječiti pogoršanje. Zašto je važno znati prave uzroke? Razumijevanje uzroka daje nam moć. Kada znate što se događa u vašem tijelu, prestajete osjećati sram i strah, a počinjete preuzimati kontrolu. To je ono što uvijek nastojim postići u razgovoru s pacijenticama, da one izađu iz ordinacije s osjećajem da imaju konkretan plan i da njihovo tijelo nije pokvareno, već samo traži pažnju i njegu. Poruka za kraj ovog dijela. Dakle, ono što trebamo zapamtiti jest: osjećaj širine nije samo fizičko stanje, već kombinacija hormona, životnih navika, psiholoških čimbenika i društvenih očekivanja. Kada sve to stavimo u pravi kontekst, shvatimo da rješenja postoje i da se problem može značajno poboljšati. U sljedećem dijelu pokazat ću vam što točno možete učiniti, koje vježbe, navike i metode stvarno djeluju i kada je vrijeme da potražite stručnu pomoć. Jer svaka žena zaslužuje da se osjeća sigurno i zadovoljno u vlastitom tijelu. Do sada smo govorili o uzrocima i faktorima koji mogu dovesti do osjećaja šire vagine. Ono što sve moje pacijentice žele znati jest: što sada mogu učiniti? Postoje li konkretna rješenja koja ne uključuju skupe tretmane ili operacije? Odgovor je da, postoje. I većinu njih možete primijeniti sami, kod kuće. Vježbe zdjeličnog dna. Temelj rješenja, najpoznatije i najučinkovitije vježbe su Kegelove vježbe. One ciljano jačaju mišiće zdjeličnog dna. Iste one koji podupiru mjehur, maternicu i rektum. Kada su ti mišići jaki, oni drže sve organe na mjestu i daju osjećaj čvrstoće. Kako se rade? Prvo je potrebno prepoznati prave mišiće. Najlakši način je za vrijeme mokrenja pokušati zaustaviti mlaz. Ako uspijete, upravo ste osjetili mišiće koje treba trenirati. Napomena. Ovo testiranje radite samo jednom da biste identificirali mišiće, nikako redovito tijekom mokrenja. Kada ih pronađete, zategnite ih kao da želite zadržati plin. Zadržite 5 sekundi pa opustite. Ponovite 10-15 puta, 3 puta dnevno. Rezultati se ne vide odmah. Potrebna su najmanje 3 mjeseca redovitog vježbanja da biste osjetili promjene, ali promjene su stvarne i trajne. Dodatne vježbe i metode osim klasičnih Kegelovih vježbi, postoje i druge korisne tehnike. Most, bridge. Lezite na leđa, savite koljena i podignite kukove. Tijekom podizanja stisnite mišiće zdjelice. Ovo istodobno jača trbušne i zdjelične mišiće. Čučnjevi. Kada se pravilno izvode, čučnjevi aktiviraju cijelo dno zdjelice. Yoga i pilates. Mnoge poze i vježbe ciljano jačaju kor i zdjelične mišiće, a pritom smanjuju stres. Promjene životnih navika. Nijedna vježba neće biti dovoljno učinkovita ako životni stil i dalje opterećuje zdjelične mišiće. Evo nekoliko savjeta koje uvijek naglašavam pacijenticama. Održavajte zdravu tjelesnu težinu. Svaki kilogram manje znači manji pritisak na dno zdjelice. Pijte dovoljno vode i jedite vlaknaste namirnice da spriječite zatvor. Naprezanje kod stolice slabi mišiće. Prestanite pušiti. Kronični kašalj jedan je od skrivenih neprijatelja zdjeličnih mišića. Uključite redovitu tjelesnu aktivnost, šetnje, plivanje i lagane vježbe čine čuda za cirkulaciju.
Kada potražiti liječničku pomoć, postoje situacije kada kućne metode nisu dovoljne. Ako osjećate stalni pritisak prema dolje, imate problema s inkontinencijom ili primjećujete ispupčenje u vagini, to može značiti da je došlo do spuštanja organa, prolapsa. U tom slučaju obavezno se javite ginekologu ili urologu. Postoje i medicinske opcije. Fizioterapija zdjeličnog dna, stručnjak vas uči pravilnim tehnikama i prati vaš napredak. Laserske ili radiofrekvencijske terapije stimuliraju kolagen i mogu poboljšati tonus tkiva. Kirurški zahvati rezervirani su samo za ozbiljne slučajeve prolapsa ili kada druge metode nisu pomogle. Razbijanje mitova o rješenjima. Želim jasno naglasiti nekoliko važnih stvari jer žene često troše novac na neučinkovite proizvode. Vaginalne kreme i tightening gelovi ne mogu trajno riješiti problem. One eventualno daju privremeni osjećaj, ali ne jačaju mišiće. Egzotični pripravci ili kućni recepti mogu biti opasni i narušiti prirodnu floru vagine. Kirurgija nije prva opcija. Većina žena može doživjeti značajno poboljšanje uz pravilne vježbe i promjene navika. Emocionalni i partnerski aspekt. Ne smijemo zaboraviti da intimno zdravlje nije samo fizičko pitanje. Ako se osjećate nesigurno, to utječe i na vaš odnos s partnerom. Mnoge žene se zatvore, izbjegavaju intimnost i misle da partner to ne primjećuje. Ali upravo otvoren razgovor često donosi olakšanje i rješenje. Savjetujem svojim pacijenticama da partneru objasne što osjećaju. Umjesto da se fokusirate na problem, zajedno se možete usmjeriti na rješenja, nove načine uživanja i međusobno razumijevanje. Kako održavati rezultate? Jednom kada osnažite svoje mišiće, važno je nestati. Kao i kod svake druge mišićne grupe, redovito vježbanje održava rezultate. To ne znači sate napornih treninga. Dovoljno je nekoliko minuta dnevno. Preporučujem da vježbe povežete s nekom rutinom. Primjerice, dok perete zube ili gledate televiziju. Tako će postati prirodan dio vašeg dana. Završna poruka. Želim da svaka žena zna. Ovo nije sramotna tema. Ako osjećaš promjene u svom tijelu, to ne znači da si izgubila svoju ženstvenost ili privlačnost. Naprotiv, činjenica da tražiš informacije i želiš nešto učiniti pokazuje tvoju snagu i brigu za vlastito zdravlje. S pravilnim vježbama, zdravim navikama i, kada je potrebno, stručnom pomoći, možeš vratiti kontrolu, užitak i samopouzdanje. Tvoje tijelo je tvoje i zaslužuje da se u njemu osjećaš dobro. Drage moje, ako bismo trebali izvući glavnu poruku iz ovog razgovora, ona glasi: osjećaj šire vagine nije nešto s čime morate živjeti u tišini, niti je to znak da s vama nešto nije u redu. To je prirodna posljedica promjena kroz koje svaka žena prolazi u životu, poroda, hormona, starenja ili životnog stila. I postoji mnogo načina da se situacija poboljša. Danas ste čule da postoje jednostavne i učinkovite vježbe zdjeličnog dna, ali i zdrave navike koje mogu ojačati vaše tijelo i vratiti vam kontrolu. Naučile ste i da mitovi i brza rješenja nisu put kojim trebamo ići, već da prava snaga dolazi iz razumijevanja vlastitog tijela i brige za njega. Želim da zapamtite, vaše tijelo nije neprijatelj, ono je vaš saveznik. I kada mu pružite pažnju, ono vam to višestruko vraća, u obliku većeg samopouzdanja, boljih intimnih odnosa i osjećaja zadovoljstva u svakodnevnom životu. Ako ste se pronašle u ovoj priči, znajte da niste same. Tisuće žena dijele ista pitanja i iste brige. Zato je važno da otvoreno govorimo o ovim temama i da podržavamo jedna drugu. Hvala vam što ste ostale sa mnom do kraja i za kraj, toplo vas pozivam. Ako vam je ovaj sadržaj bio koristan, pretplatite se na kanal, ostavite svoj komentar ispod i podijelite video s prijateljicama ili članovima obitelji. Briga o intimnom zdravlju i odnosima zapravo je briga o sebi. Do sljedećeg susreta, čuvajte svoje tijelo i svoju unutarnju snagu, jer vi to zaslužujete.